Dobrodošli u Belupo, u kom 1500 zaposlenika na 18 inozemnih tržišta. Živi za zdravlje. Iznikao prije gotovo pola stoljeća iz kompanije sa srcem. Belupo u svom proizvodnom portfelju ima tri grupe proizvoda. Lijekove na recept, bezreceptne proizvode, te hranu za posebne medicinske potrebe. Danas se iz ukupno 174 aktivne supstance proizvodi 1865 proizvoda, pakiranih u 355 doza i 671 veličinu pakiranja. U segmentu lijekova na recept Belupovi se lijekovi nalaze u 12 ATK skupina. U tim kategorijama Belupo je u 2019. godini na domicilnom tržištu sa 16,5 milijuna prodanih kutijica, komadni tržišni lider, i to ponajviše u skupinama lijekova za liječenje bolesti srca i krvnih žila, lijekova s učinkom na središnji živčani sustav, te lijekova s učinkom na kožu. Godišnje se na tržište isporuči 100 milijuna pakiranja lijekova na recept i bezreceptnih preparata, proizvedenih u novootvorenim, najsuvremenijim tvornicama u regiji. A svako šesto pakiranje lijeka na recept, izdano na hrvatskom tržištu, proizvedeno je upravo u Belupu. Da je tomu tako, potvrđuju i ostvareni poslovni rezultati. U prošloj godini ostvareno 955 milijuna i 400 tisuća kuna prihoda od prodaje, što predstavlja rast od 6,5% u odnosu na godinu prije. Kategorija lijekovi na recept ostvarila je najveći apsolutni rast prihoda od prodaje, u iznosu od 26,5 milijuna kuna, odnosno 4,1% više od prethodne godine, a najveći relativni rast od 9,5% ostvarila je kategorija bezreceptnog programa. Ostvareni poslovni rezultati ne bi bili mogući bez kontinuiranog ulaganja u tehnologiju i organizaciju procesa prema najnovim standardima dobre proizvođačke prakse. Danas kompanija ima nove proizvodne kapacitete, koji su dotadašnje povećali za 150%. Belupu slijedi daljnja internacionalizacija poslovanja s fokusom na definirani proizvodni portfelj, te diversifikacija unutar biranih terapijskih skupina. Belupov je cilj rast prihoda od prodaje na tržištima srednje, istočne i jugoistočne Europe, te snažni prodor na tržišta zapadne Europe. Na tom su putu rasta i razvoja presudni faktor uspjeha – zaposlenici, njihova stručnost, posvećenost poslu i predanost kompaniji. Posebna se pozornost posvećuje korporativnoj kulturi. Belupo njeguje dobre međuljudske odnose i gradi dobre timove. Zaposlenici to vraćaju kroz povjerenje i lojalnost. Zajedno grade budućnost, rastu i razvijaju se. Provode istraživanja i otkrivaju nova, bolja rješenja i tehnologije. Održavaju kvalitetu i grade povjerenje kod novih potrošača. Stvaraju pouzdan i prepoznatljiv partnerski pristup u poslovanju. Grade tvornice, zapošljavaju nove ljude, stvaraju novu vrijednost. Svima njima prvo je zdravlje.